Izgleda da će i ove godine VVDC biti u online formatu. Za vas koji ne znate što je VVDC, VVDC je apple godišnja konferencija i to je skraćeno od World Wide Developers Conference. To je konferencija za developere koji rade za apple platforme, znači iOS, iPadOS, macOS, watchOS, tvOS. Ovo će sad biti treći put za redom da imamo Online verziju konferencije, s tim da su ove godine uveli jednu malo, malu razliku. Prvi dan, znači, dan kad imamo keynote State of the Union i tako neke stvari. Izgleda da će biti nekakav specijalni event za ljude u Epo parku. Znači, naveli su da će developeri i studenti moći tamo doći prisustvovati i pratiti te događaje. Još nije objavljeno na koji način će se ljudi prijavljivati za to, a vjerojatno će i to ovih dana objaviti. E sad, što se tiče nekakvih stvari koje možemo očekivati na same konferenciji, obično, znači to je godišnja konferencija gdje se jednostavno objave nove verzije operativnih sustava, nove verzije alata koje možete koristiti i tako dalje da razvijate aplikacije i to je ono što sigurno ćemo dobiti. Znači dobit ćemo nove verzije operacijskih sustava i nekakve nove frameworke i stvari koje možemo raditi na apple uređajima. Sad, što se tiče nekakvih tih očekivanja, nekako bi odvojio od tih, hajmo reći, vrlo vjerojatnih do manje vjerojatnih, možda i nemogućih. Znači ovo što je sigurno, znači da ćemo dobiti nove verzije operatskih sustava, to je klasika koju dobijamo uvjet, uvijek, uvijek, svake godine. A sad što se tiče nekih stvari koje ćemo imati u njima, postoje naravno raznih rumorsa, neke stvari koje se meni čini da, da ćemo sigurno dobiti, a to nije nužno vezano uz neki pojedini operacijski sustav, to je Swift UI. Swift UI je sad, ajmo reći, novi način na koji možete raditi interfejs uh, u aplikacijama i mislim da će tu opet biti sve veći i veći fokus na, na konferenciji. E, da, ono što sam zaboravio reći, znači konferencija nije samo predstavljanje tih novih operacijskih sustava, nego i niz, to je veliki niz predavanja u kojem inženjeri iz apple jednostavno predstavljaju te, te novitete i demonstriraju kako se nešto koristi i tako dalje. da dakle, mislim da, da će taj Swift UI biti vjerojatno dosta u fokusu. E, što se tiče nekakvih hardverskih stvari, jer obično znaju oni predstaviti nekakve hardverske stvari, mislim da ono što sigurno možemo očekivati je da će barem biti predstavljen, sumnja da će se moći odmah naručiti, Mac Pro sa Apple-ovim čipom jer oni su najavili da će ove godine završiti tu tranziciju na, Apple, na svoje čipove. Tako da pretpostavljam da će ga predstaviti onda da će biti na jesen ili pred kraj godine općenito dostupan za kupovinu. Jer tako su ja mislim napravili i sa prošlom verzijom Mac pro tako da vrlo vjerojatno će, će to napraviti ovaj put. Također već neko vrijeme se povlače te glasine o nekakvim nekim Apple AR naočalama i tako dalje, da li bi to mogli, mogli, vidjeti ili ne. Nisam siguran, ali opet nikad se ne zna, možda je to onaj one more thing koji vidimo na kraju keynote Nisam baš siguran da bi mogli to vidjeti, ali opet nikad se ne zna. Dosta, možda reći, zadnjih godina AR dio ovoga na Apple, na Apple platformama sve je moćni i, i može se jako puno, puno više stvari se može raditi, tako da ako ih izbace nekakve naočala, mislim da će developeri vrlo jednostavno ako ne barem malo manje teže ovoga moći raditi AR aplikacije za te potencijalne naočale, vrlo vjerojatno će biti baziran na nekom iOS-u ili ili u pa će se uh, lakše moći raditi aplikacije. Uh, tako da općenito mislim da da bi kao i svaki VVDC, Mo, vjerujem da će biti e, dobra konferencija, puno zanimljivih stvari. E, nadam se da će biti e, ovoga, dosta, ajmo reći, često oni na primjer napravi tako neki novi cijeli, ajmo reći, framework ili, ili nekakav dio SDK, kao što je na primjer Health Kit ili tako nešto. E, vidjet ćemo da li će biti tu nekakvih noviteta, da će se neki od tih frameworka nadograđivati. HomeKit je u zadnje vrijeme sve više i više interesantan, imamo razne uređaje u kućanstvu koje spajamo međusobno, automatiziramo i tako dalje. Prošli put su isto imali te nekakve stvari vezano za automatske ulaske u aute, povijek je tu i plaćanje, Apple Pay i tako dalje, pa ćemo vidjeti do koje će to razine doći. Naravno, problem je nama u Hrvatskoj što jako puno stvari kod nas ili ne dođe, ili dođe jako kasno, što se tiče tih američnih i specifičnih stvari. Ali vidjet ćemo. Generalno mislim da kao i uvijek fokus će najveće biti na iOS-u i macOS-u. Ok, iOS i sad, ajmo reći, odvojili su iOS i iPadOS, ali to i dalje strpam nekako u jedan komad. TVOS će vjerojatno imati nekakav ono, klasično nekakav bez veze inkrementalni update, nije da tu trebaju nešto specijalno. Jedino ako će možda ići na nekakve specijalne stvari, možda novi hardware, malo veći možda fokus na gaming i tako dalje. Vidjet ćemo, ali generalno mi da će biti nekakve klasne stvari. Sad pitanje je da li će nas iznenajiti sa nekakvim novostima. E, vidimo da je taj sad Swift prevladava, Swift UI sad polako dolazi i vidjet ćemo koliko će se fokusirati na to. Vjerujem da će biti dosta toga jer jednostavno moraju to gurati ovoga, a što se tiče hardvera, kao što sam rekao, vrlo vjerojatno Mac Pro možda, ali jako, jako malo vjerojatno čini mi se tako te nekakve naočale, jer većinom kad prestave hardware tu bude malo hardvera, jer to je ipak developerska konferencija i fokus je na softveru, operacijskim sustavima, izradi aplikacija i tako dalje, pa ćemo vidjeti. Nadam se da će biti zanimljivih predavanja, uvijek mi je problem kad bude VVDC, bookmarkam si hrpu tih predavanja da si ih pogledam kasnije i onda nikak da ih se pogleda i već dođe novi VVDC kao što je ovaj sad, a hrpa stvari za pogledati jednostavno. Svaki godin imamo sve više novih stvari, sve više novih mogućnosti koje možemo uh, raditi na Apple platformama. Tako da eto, nadam se da će opet biti neki zanimljivih stvari koji će me, ajmo reći, nabrijat da, da možda napravim neku novu aplikaciju i slično. Jel, općenito, ovoga, to je dobro kod, kod Apple platformi, jer kad naprave tako nekakav novi framework ili nekakvu novu mogućnost, kao nekakav sam developer ili manji tim možete vrlo lako u malom vremenu napraviti nešto novo, nešto for, tak sam ja prije x godina kad je Sprite SpriteKit, njihov framework za izradu 2D igara. Znači doslovno sam onako mjesec, dva napravio igricu, a nisam do sad, do tad nisam napravio nikakvu igru i nisam imao iskustva sa izradom igara, tako da općenito neki ti njihovi alati, frameworks i SDK-ovi budu dosta jednostavni za korištenje i moćni gdje vi u biti ne morate puno toga ni kodirati ni znati da bi napravili nešto što je jako korisno. Tako da vidjet ćemo, možda i ove godine bude tako neki stvari ništa ekipa uživajte, napišite u komentare ovoga ako i vi, ako iščekujete nekakve, to je što iščekujete od ovog VVDC-a, da li vas više zanima određena platforma, da li razvijate aplikacije za određene platforme, pa čisto da vidimo ovoga, što je vi mislite i čemu se veselite, čemu se ne veselite i eto to bilo to, uživajte i ništa vidjet ćemo što će nam ovogodišnji VVDC donijeti.